Ljeta gospodnjeg 1981. šestoro djece u malom mjestu Međugorje bili su svjedoci Gospina ukazanja. Sada milijuni ljudi hodočaste u Međugorje. Ove moje pjesme poklanjam svim ljudima dobre volje sa jedinom željom da one budu poruke mira i ljubavi za cijeli svijet. Radio postaja Mir Međugorje. Gospa kraljica mira je 25. srpnja uputila župi i svijetu poruku preko međugorske vidjelice Marije Pavlović Luneti u kojoj kaže: Draga djeco, neka vam ovo vrijeme bude vrijeme molitve. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. Hvala Isus i Marija, sa nama je fra Karlo Lovrić. Drago mi je da ste u emisiji Putevi, da ste si uzeli čas i lijep pozdrav. Hvala. I hvala Bogu da su vas naši gledalci emisije Putevi izabrali za gosta. Predstavit ćemo Radio Mir Međugorje i želim da nas pratite u jednom duhovnom duhu. Molim vas, će se na kratko predstavite našim cijenim gledalcima emisije Putevi. Možda bi kazali nešto o redu Franjevaca, o Hercegovini, tako. Molim. Dobro. Ja sam fra Karlo Lovrić, svećenik Franjevac, član Hercegovačke provincije sa sjedištem u Mostaru. Prošle godine proslavio sam s 5 kolega 40. obljetnicu svećeništva. Misno slavlju koje je bilo u Međugorju pridružila se i 6 kolega iz Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Veći dio teološkog studija proveo sam s njima u Visokom i Sarajevu, odnosno u Njemačkoj Königstein im Taunus kod Frankfurta. A Hercegovačka Franjevačka provincija sa sjedištem u Mostaru, relativno mlada provincija. Prije nego kažem nešto više o njoj, želim naglasiti da početke franjevačkog života u hrvatskim krajevima moramo tražiti u svezi s poslanjem Franjevaca u prekomorsku provinciju. To više što su neki dalmatinski gradovi u to doba pripadali Bizantinskom carstvu, za koje je ustanovljena Franjevačka prekomorska provincija, a morski putovi prema istoku išli su uz istočnu obalu Jadranskog mora. Doista ubrzo nakon osnivanja franjevačkih provincija u povijesnim se izvorima spominju franjevački samostani u južnohrvatskim gradovima Zadru, Trogiru, Splitu, Dubrovniku, a Hrvatska franjevačka provincija osnovana je svakako prije godine 1232. a možda i prije 1226. Ne znamo jesu li Franjevci tada u hrvatskim krajevima istih gradova u kojima su najprije uspostavili svoja prebivališta pohađali današnju Hercegovinu. To se najprije moglo dogoditi iz Dubrovnika, koji je blizu Travunje i Humske zemlje, koje su poslije ušle u sastav Hercegovine. Međutim, sigurno je da su Franjevci došli u hercegovačke krajeve pretežno iz Bosne. Daleko bi nas odvelo ako bismo govorili o povijesti Franjevaca u Bosni, pa ćemo se ograničiti na onaj dio kad su se fratri iz Hercegovine oddijelili od matične provincije Bosne Srebrene. Franjevci rodom iz Hercegovine pripadali su samostanu u Kreševu, u bosanskoj provinciji, to jest Bosni Srebrenoj. Kad su se osjetili brojčano jakim i da bi Hercegovina mogla biti zasebna franjevačka provincija, javno su izišli s tim prijedlogom. Dana 8. srpnja 1843. sastali su se u Posušju, to jest u Hercegovini, 9 Franjevaca da bi pristupili ostvarenju davno namjeravanog cilja
da učine ono što je prvo i osnovno za osnivanje samostana. Udareni su temelji novoj provinciji koja danas ima 5 samostana u Hercegovini i 1 u Hrvatskoj, odnosno u Slanom kod Dubrovnika. Bilo je nekoliko samostana i prije toga, ali su ih Turci spalili. Danas provincija broji oko 200 članova otprilike. Većina ih je u Hercegovini, ali kako crkva nije crkva ako nije i misijska, tako i Franjevačka provincija koja nije i misijska, nije Franjevačka. 4 naše braće su misionari u Kongu, nekadašnjem Zairu, 20 ih je u Sjevernoj Americi, odnosno u Kanadi, 20 u zapadnoj Europi, odnosno 16 u Švicarskoj, zaduženi za pastu među Hrvatima, te 9 u Njemačkoj, odnosno u Austriji. U Hercegovini vodimo brigu o 30 župa, a od lipnja 1981. najpoznatija župa i po cijelome svijetu poznata je Međugorje. Kako je biti svećenik v inostranstvu? Kako ste se osjećali? Možda imate i lijepe uspomene? Ja sam većinu svoga svećeničkog djelovanja proveo u inozemstvu. 2 posljednje godine teološkog studija proveo sam u Njemačkoj, Königstein im Taunus, kod Frankfurta na Majni. Vratio sam se u Hercegovinu i 2 godine bio duhovni pomoćnik, kapelan na Humcu kod Ljubuškog, nedaleko od Međugorja. Po želji tadašnje provincijske uprave otišao sam u Švicarsku i tamo sam ostao 32 godine, to je bilo 1971. godine. Radio sam kao dušobrižnik među Hrvatima u Cirihu, San Galenu, Lozani i opet u Cirihu. Bio sam nekoliko godina nacionalni delegat za hrvatske katoličke misije u Švicarskoj. Bili smo vrlo povezani, surađivali smo sa slovenskim svećenicima, misionarima u Švicarskoj, spomenut ću ih poimenice: Pater Fidelis, Pater Angel, Pater Damjan, Pater Robert. Biti svećenik izvan domovine, ali biti na usluzi svome narodu koji je također izvan domovine, zahvalno je ugodno djelo. Uopće biti svećenik daleko je više i uzvišenije nego neko drugo zvanje. Ovim ne želim umanjiti zvanje liječnika, medicinskih sestara i sl., ali svećenik i u očima ljudi izvan domovine, dakako koji su vjernici, uživa veći ugled. Možda to dolazi još više do izražaja u inozemstvu. Mogu mu se obratiti kao ocu, kao prijatelju, ponekad iznijeti mu i najdelikatniju situaciju iz svoga svakidašnjeg života i još k tome slavi s njima svetu misu, podjeljuje im i druge sakramente na jeziku koji oni razumiju, koji im je bliže od njemačkog, francuskog ili italijanskog jezika, odnosno retroromanskog, to su jezici u Švicarskoj. Boravak u inozemstvu ima i onu drugu, ja bih rekao, tamniju stranu. Naime, mi nismo imali svojih crkava u Švicarskoj, kao i ni druge infrastrukture. Bili smo podstanari, satnicu misnih, odnosno liturgijskih slavlja, kao što su krštenje, vjenčanje, je određivao domaći župnik. Uglavnom je to bilo u poslijepodnevnim satima, što i nije odgovaralo našem mentalitetu. S vremenom su se Hrvati, a i Slovenci, naviknuli na poslijepodnevnu satnicu. Iako se govorilo da u crkvi ne postoje stranci, moglo se i to osjetiti. Ipak sve u svemu, moj boravak u Švicarskoj je bio za mene blagoslov. Nadamo se i za one kojima sam služio kao svećenik, ali često i kao socijalni radnik. Vidio sam izbližnjega kako živi mjesna crkva i s kakvim se problemima susreće, što nikada ne bih saznao da sam ostao u rodnoj Hercegovini. Kriza svećeničkih zvanja, kriza svete ispovjedi i slab posjet nedjeljnim misama, posebice u gradovima. Bili ste i župnik u Širokom Brijegu. Kakve imate osjećanja, uspomene i kakve imate i uspomene iz Dubrovnika koje naši gledalci emisije Put putevi? Da, bio sam župnik na Širokom Brijegu nepune 2 godine, to je bilo 80. do 82. godine. To je župa u kojoj sam ja kršten i koja mi je na poseben način bila draga. Ona me je podsjećala na moje djetinjstvo. To je samostanska župa od 12 do 15 tisuća vjernika, u kojoj je uvijek djelovalo
10-ak svećenika Franjevaca. I dok sam išao u nižu realnu gimnaziju, mogao sam često susretati fratre koji su šetali u blizini zgrade gimnazije u kojoj se održavala nastava. To je zapravo Franjevačka gimnazija na Širokom Brijegu koja je prije II. Svjetskog rata uživala veliki ugled u tadašnjoj Jugoslaviji. Od 30-ak profesora koji su predavali razne predmete, samo 2 su bili bez doktorata. Nažalost, ti su Franjevci profesori 1945. ubijeni i tijela im spalili. I ne samo oni, i Franjevci na drugim mjestima, ukoliko nisu uspjeli pobjeći, bili su ubijeni. Tako je Hercegovačka Franjevačka provincija od veljače do svibnja 1945. izgubila 66 svojih članova. Lijepo je biti župnik u svojoj župi, bez obzira na onu poznatu nijedan prorok nije dobro došao u svom zavičaju. U vrijeme moga župnikovanja, po ukazivanju 6 djece, počela su ukazanja u Međugorju, koje je samo 30-ak kilometara udaljeno od Širokog Brijega. Sve ono što se događalo oko Međugorja u to vrijeme, ostalo je traga i na Široki Brijeg, pa i na moj ostanak u Hercegovini. Iako sam došao iz Švicarske, tada sam bio u Sangalenu u listopadu 80. Vratio sam se opet u Švicarsku u rujnu 82. Fra Jozo Zovko je moj kolega, iz istog smo sela iste godine krštene na Širokom Brijegu, a Fra Jozo je upravo bio župnik u to vrijeme u Međugorju. A što se tiče Dubrovnika, sačuvao sam najljepše uspomene, ne samo na grad, nego i na profesore i odgojitelje. Susret s Dubrovnikom ostaje nezaboravan, zidine, Stradun, uske popločane ulice, krasne crkve i nepregledna morska pučina zaustavljaju dah. Proveo sam 2 godine u biskupskom sjemeništu u Dubrovniku, koje su vodili oci Isusovci. Prve 2 godine sjemeništa, odnosno gimnazijskih dana, proveo sam u Sinju, u Dalmaciji, i bio sam dobro prihvaćen u novoj sredini. Zato smo se prije 10-ak godina našli opet u Dubrovniku, kad je sjemeništvo, odnosno humanistička srednja škola za odgoj klera, slavila 50. obljetnicu. Molim vas lijepo da nam nešto kažete o radiju Mir Međugorje, možda o programu, a naši slušalci emisije Putevi vaš radio Mir vrlo rado slušaju ga u kabelskom sustavu po čitavoj Sloveniji i ostalim kabelskim sustavi od 105,1 tačke od Maribora, Murske Sobote, Ljubljane, Kopra, Nove Gorice, i to je velika čast da nam i vi nešto kažete o ovom krasnom, divnom radiju. I prije se u ime našeg gledalca, slušalca vam zahvaljujem svima koji pripremate ovaj divan program na radiju Mir Međugorje. Prije nego kažem nešto o radiju Miru Međugorje, spomenut ću da sam ja iz Švicarske došao u Međugorje u svibnju 2005. godine. Ja sam voditelj radija, a Flamiljenko Šteko, ravnatelj informativnog centra Mir Međugorje, a Radio Mir je samo jedna od djelatnosti toga centra. Radijska postaja Mir Međugorje djeluje već 12 godina. Iako je zadatak promicati vjeru i kulturu općenito u hrvatskom narodu, ipak povod je za ustanovu radijske postaje fenomen Međugorje. Naime, u predvečerje 24. lipnja 1981. godine, na blagdan svetoga Ivana Krstitelja, Gospa se ukazala na brdu Crnici iznad Bijakovića u župi Međugorje. Tako su tvrdili i još uvijek tvrde vidioci, bilo ih je 6. Ukazanja i poslije 28 godina traju. 3 vidjelaca imaju neprekinuta ukazanja, a ostalih 3 su već primili 10 obećanih tajni. I samo u nekim prigodama Božić ili rođendan imaju godišnje ukazanje njih 3. Od 1997. godine s prvim glasom u eteru počeli su se prenositi Gospine poruke svijetu. Tada je djelokrug radijske postaje Mir Međugorje bio ograničen na područje Hercegovine i mali dio Hrvatske. Program samo popodnevne emitirao se nekoliko sati i obuhvaćao uglavnom liturgijsko-molitveni program, odnosno krunicu, svetu misu i klanjanje,
Tekstovi svete mise prevode se na više jezika, simultano, da kako ovisno o nazočnosti skupina, ali je moguće prevoditi simultano na 15 jezika, a da bi se prijevod čuo, potrebno je imati i odgovarajući prijemnik, što mnogi hodočasnici već znaju. Sada je program 24 sata. Ovo su emisije na radiju Mir Međugorje, pa će spomenuti uglavnom koje bi to mogle biti. Molitvom kroz noć, govoriti jedni drugima u psalmima, tumačenje biblijske poruke, duhovni poticaj, živo vrelo, sveta dana, govorimo hrvatski na današnji dan, ex katedra, katekizam katoličke crkve, Međugorje, ABC, riječ kao lijek, popodnevni mozaik, zrcalo u očevoj ruci, skripta manent, učitelju gdje stanuješ, molimo zajedno radosna srca, glazbene minute, miris zavičaja, izbor duhovne pjesme tjedna, pop sakro, val stopama svetaca, majčino selo, oaza života, stopama svetoga Franje, hodočasnik kraljice mira, agape, spomeni se da svetuješ dan Gospodnji s Marijom kroz Bibliju. Nekoliko godina poslije program se proširio sadržajno, a čujnost prostorno, tako da i vi u Sloveniji danas čujete Međugorje. Čujnost je bila moguća na skoro cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, većem dijelu Hrvatske, te zahvaljujući satelitu u cijeloj zapadnoj Europi, Sjevernoj Africi i Bliskom istoku i na cijelom svijetu preko interneta i zahvaljujući kabelskom sustavu u cijeloj Sloveniji, što nam je posebice drago. Sada naši ljudi su upoznati sa raznim novostima o hodočašće. Imate i svaki dan molitve i prenos svetih miša i krunice. Možda bi bilo dobro, što znači za čovjeka molitev, sveta misa? Sveta misa je zapravo središte kršćanskog života. Ako iščezne Euharistija iz vjerničkog naroda, onda i vjera nestaje. Kao što je potrebno čovjeku hrana, svagdašnja hrana, ako prestane jesti, neminovno mora oboljeti ili umrijeti. Tako isto, jedan vjernik, jedan katolik koji ne slavi Euharistiju, to znači ne hrani se živim kruhom. A Isus kaže, ovo je živi kruh, ovo je moje tijelo, on ne može živjeti svoju vjeru. Zato je vrlo važno što mi prenosimo ovu misu, iako nije to isto. Sudjelovati u misi, biti nazočan svojim tijelom kao preko valova, ali onaj koji je bolestan, koji je star, koji nema nikakve druge mogućnosti, ja vjerujem da je njemu isto tako to važno ili korisno kao i onomu koji sudjeluje tjelesno u Međugorju ili na nekom drugom misnom slavlju. To ste lijepo pokazali. Kako vi vidite Međugorje, možda koji su plodovi Međugorja? Plodovi Međugorja su obraćenje, globalno rečeno obraćenje. A obraćenje uključuje, počinje čovjek, onaj koji se obratio, moliti, svakodnevno moliti. Gospod u jednoj poruci kaže, nađite zgodno vrijeme i kutak za molitvu. To znači, onaj koji se opredijelio za molitvu, on neće preskakati molitvu. On će svaki dan moliti, naći će vremena. Neće ostaviti u ono vrijeme kada ide spavati. Kada ide spavati, onda ide spavati. Redovito se događa, onaj koji ostaje za kasnu noć, da će zaspati ili da će biti umoran, da neće moći moliti. Zato treba isplanirati svoju molitvu kao i onaj dnevni posao, rad, da on nađe vrijeme kada će biti sam ili kada će biti u zajednici. Ja bih rekao da je molitva u zajednici najbolja, ako je ikako moguće u obitelji, da se sastanu članovi obitelji, da mole zajedno krunicu ili večernju molitvu uopće, ili čitaju Sveto pismo, jer Isus kaže gdje su dvojica ili trojica u moje ime, ja sam tu među njima. Zato je vrlo važno svaki dan moliti. Uostalom, kada čovjek izgubi apetit, on mora pokušati jesti da bi mu se vratio apetit. Ako izgubim apetit za molitvu, ja moram pokušati, bez obzira što me moje misli vuku lijevo ili desno, ja moram biti uporan i moliti, neprestano moliti. Dakle, molitva je plod obraćenja. Post je plod obraćenja.
Odnosno, plod utječe isto tako utječe na obraćanje. Znači, kad molimo, kad postimo, onda se događa obraćanje. Onda se događa da ako sam u nemiru s bližnjim, to sve uključuje obraćanje. Pomirio sam se sa svojim bližnjim. Najprije u svojoj obitelji, pa onda u svom susjedstvu, u svojoj župi. Znači, plod obraćanja je mir. Plod obraćanja je zajedništvo. Imam razumijevanja za onoga koji je u nevolji, pomaže ga karitativno. Oni koji su spremni učiniti jedan zaokret potpun u svom životu, dakle, osim toga što će slaviti svaki dan svake nedelje slaviti svetu misu, ako je moguće i svaki dan, ali svakako neće izostaviti onaj svoj svakidašnji posao, pa trčati u crkvu, nego će obaviti sve ono što treba kao građanin, ili kao otac, ili kao majka, obaviti u svojoj obitelji i onda doći slaviti misu, ali kad je slavio svetu misu, onda je on imao snage da uradi onaj svoj posao koji nije uvijek lagan u tom svakidašnjem našem životu. Znači, molitva i Euharistija. Post o kruhu i vodi, ako je moguće, Gospod naglašava kruh i voda, neko je sposoban to prihvatiti potpuno, neko manje više, ali ko se zna odricati, taj zna i ljubiti. Onaj koji se ne zna odricati, taj ne zna ljubiti. To bi se posebno moglo reći za mlade danas, jer ta seksualnost je iskočila iz svih mogućih okvira kršćanskih. Jednostavno više se zaboravilo čemu ta spolnost, da je Bog htio. Spolnost to je nešto vrlo lijepo i dobro, ali Bog je htio da to bude bračni čin, da to ne bude samo u svrhu, da to ne bude u svrsi požude ili nekakve igre, što mladi danas zaboravljaju, nažalost i ovdje, i po cijeloj Hrvatskoj, i u Sloveniji, i po zapadu, to je jednostavno tu se više i ne spominje kao grijeh. Zato bi bilo vrlo važno naglašavati i mladima odricanje od dijela, odnosno post i o kruhu i vodi, da bi onda shvatili kad se odričem toga, onda se mogu odrići i raznih požuda koje jednostavno su tako jake da je potrebna jedna druga vrsta terapije nego što je do sada bila. Ja dosta puta sam dolazio u Međugorje kao hodočasnik. I meni se čini da je to i jedno najveće hodočašće na svijetu, ali sve ide bez policajaca, sve ide u miru, toliko ljudi sa čitavog svijeta su ovdje, a meni se čini da je Gospa tista koja sve planira, uređuje. Šta vi mislite? Ja se isto toliko puta znam upitati, je li to moguće da se ne događaju tako veliki incidenti u Međugorju, kao što se to na drugim mjestima zna dogoditi. Naša crkva ovdje u Međugorju je ispunjena kao šipak zrna. Ne može pasti slamka na ono slobodno tlo u pojedinim danima. Dakle, gdje crkva koja prima 300-400 ljudi, 10 puta više bude. I ništa se ne dogodi, ništa posebno, da bi neko rekao bomba je bačena ili zapalilo se nešto ili neko je i tamo dogodi se kakva krađa jer dolaze ljudi s lošim namjerama, to znači da moraju biti oprezni oni koji su tu, ali uglavnom mogli bismo kazati ništa posebno se lošega ne događa se tu, a to znači da je to pod posebnom Božjom paskom, odnosno Gospa vodi računa o tim ljudima koji dolaze iz Azije, iz Afrike, iz svih dijelova svijeta i svi zajedno mole, svi jedni druge razumiju, bez obzira što se govori na hrvatskom, Slovenci dobro razumiju, bez obzira na taj slavenski jezik, ali Italijani razumiju, i Francuzi razumiju, i Koreanci razumiju, jer molimo molitvu koju nas je naučio sam Isus, Oče naš, dakle svatko razumije. I bez obzira što svatko moli na svom jeziku, niko nikoga ne smeta. Meni je to upravo. I kada vidim jednoga Japanca, ili bolje reći grupu koreanskih vjernika, njih je nedavno bilo 27, 28, penjali su se ne samo bosi, nego na koljenima su se popeli na križevac. Pa to jednostavno može samo Bog dati tu snagu da se netko može popeti na koljenima na tako jedno visoko brdo.
i mora imati tako snažnu vjeru da on to uradi. To ne može uraditi netko jednostavno da se priča o tome kako se on popeo na to brdo. Može se govoriti da se popeo na Mont Everest, ali nije to isto. On se popeo da se o njemu piše. No, pisat će 2 puta, a ovo neće niko pisati, ali on je ispunjen jednom novom snagom, jednom milošću koju će on prinositi kasnije po cijeloj Koreji ili Japanu. Možda bi kazali nešto o Fra Slavko Barbariću. Fra Slavko Barbarić je bio i kod nas u Svetišću na Ptujskoj gori, primio ga i naš biskup dr. Franz Kramberger i možda nešto o međugorskom župniku Fra Jozu Zoko, kojega smo prošle godine posjetili u emisiji Putevi i ga može naši gledalci vidjeti i na slovenačkem katoličkem web sajtu RKC i bi ga svima preporučio i tiskanik koji je i na hrvatskom i preveden i na slovenački jezik. Već sam spomenuo Fra Jozu prije dok sam spomenuo Široki Brijeg, jer on je isto tako rođen, odnosno kršten na Širokom Brijegu kao i ja, je bio jedno vrijeme i gvardijan na Širokom Brijegu. Ali u ono vrijeme, 1981. Fra Jozo je bio međugorski župnik, ali je stigao samo nekoliko mjeseci prije nego su počela ukazanja. Nije poznao ni župu, pogotovo ne djecu. Zato je smatrao da je sve to što se događa komunistička podvala. Sjećam se kad sam ja s njim o tome razgovarao, on se čudio da sam ja to tako prihvatio. Dakle, ja osobno sam od samoga početka prihvatio i vjerojatno ne bi nikada ni došao u Međugorje da nisam prihvatio. To sam rekao javno biskupu. Ja nikada ne bi došao u Međugorje da ne vjerujem da je to dar neba. Ipak i on se sam, Fra Jozo, uvjerio da nije riječ o podvali, nego je nebo progovorilo na neobičan način. Uvijek se služi malenima i nejakima, neukima da prinese poruku. Zar nije u isto vrijeme započelo i u Kibehu, u Africi, u Ruandi, te u Sovjetskom savezu u Ukrajini, isto tako? Zar se nije već krajem tih 80. godina srušio Berlinski zid i urušio komunizam? Tko može ustvrditi da to nije plod neba? Fra Jozo je bio svjestan tek nekoliko dana prije nego će biti zatvoren i osuđen na robiju, da djeca ne lažu, da im se može vjerovati, pogotovo jer su mnogi vjernici povjerovali i počeli slijediti poruke koje je Gospa davala preko djece. A poruke su bile post o kruhu i vodi, molitva, obraćenje, ispovjed, nedjeljna sveta misa. Fra Jozo je i sada spreman podnijeti za Međugorje i više od onoga što je podnio u zatvoru i poslije zatvora, jer se i sam uvjerio u to. Na moje izričito pitanje jednom zgodom u nazočnosti doktora Joailliera, poznatog francuskog onkologa iz Montpelliera, bilo je to 88. je li Fra Jozo vidio Gospu? Ja sam postavio pitanje, dobio je odgovor, da, ja sam vidio Gospu. A što se tiče Fra Slavka, ja bih rekao to je jedan drugi izbrušeni biser. Oba dva su, može se reći, biseri naše provincije. Fra Slavko je već bio takav kao đak, poslije kao bogoslov i kao mladi svećenik. Slovio je kao nada Hercegovačke provincije, poslan je na studij u Freiburg i Breslau u Njemačku, vratio se kao stručnjak u radu s mladima. Njegovom zaslugom počeli su susreti mladih na Širokom Brijegu sredinom 70. godina. On nije bio u Međugorju u vrijeme ukazanja, ali se ubrzo stavio na raspolaganje župe da bi posebice poslije Fra Jozana hapšenja bio na raspolaganju u molitvenom programu. Krasno je predvodio adoraciju, klanjanje presvetom oltarskom sakramentu. Budući da je govorio i mnoge strane jezike, lakše je uspostavljao komunikaciju sa strancima i tako širio istinu u Međugorju. Svaki dan se penjao na brdo ukazanja ili križevac, ne radi športa, nego iz pobožnosti. Istrošio je se i fizički potpuno, šteta da je tako rano umro, ali Bog ima svoje planove. Nisu Fra Slavko ni Fra Jozo, niti bilo tko drugi ti koji održavaju na životu Međugorje. Fra Slavko je umro, Fra Jozo se što zbog bolesti, što umora, što zbog vis major distancirao od Međugorja i Hercegovine,
a fenomen Međugorja živi. Iz dana u dan broj hodočasnika se povećava. Da su oni ili vidioci bili autori Međugorja, Međugorje bi već davno palo u zaborav. Drago mi je bilo što ste bili naš gost u ime, svoje ime, u ime naših gledalca i u ime naše televizije. Što bi položili na kraju na srce našim gledalcima u Sloveniji i možda i u Hrvatskoj koji nas prate preko katoličkog web sajta RKC? A najprije dužna zahvalnost vjernicima u Sloveniji i vama koji se trudite oko svega toga, dakle Slovencima, jer u velikom broju dolaze u Međugorje. Hvala i svećenicima koji su također prepoznali, dakle slovenskim svećenicima koji su prepoznali da je Bog preko svoje nebeske majke progovorio u Međugorju, a plodove toga oni već opažaju u svojim župama. Želio bih da i dalje svjedoče Gospine poruke i da preko njih Gospa otvori srca ne samo vjernicima i svećenicima koje muči sumnja, svrhunaravnosti ukazanja, nego i onima koji uopće ne vjeruju da se Bog jednom objavio kao čovjek u Isusu Kristu, koji je raspet na križu, umro, ali i uskrsnuo. I završit ću Gospinom porukom 25. veljače 87. Draga djeco, želim da svatko od vas bude sretan, ali u grijehu ne može biti. Zato, draga djeco, molite i u molitvi ćete spoznati novi put radosti. Hvala vam lijepo za ove lijepe riječi. Zahvalio bi da ste se privolili za naše gledalce emisije Put puteve. Hvala lijepo, želim vama i svima koji pripremate ovaj lijep program na Radio Mir Međugorje i neka vam Bog naplati u večnosti. I lijep pozdrav gledalcima u emisiji Put putevi iz Međugorja sa starim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Hvala Emo. Hvala Isus i Marija. Radio postaja Mir Međugorje. Mir. Mir, samo mir i mir treba vladati između čovjeka i Boga, da bi onda zavladao među ljudima. To su bile prve riječi Gospine poruke iz Međugorja. One su sažetak svih ostalih poruka i njihov cilj. Razumni ljudi svih vjera i životnih nazora u stravičnoj slutnji uviđaju ili će svijetom zavladati mir iz ljubavi ili mir kolektivnog apokaliptičkog groblja. Nebeska majka pozivlje nas na mir ljubavi i sveopćeg bratstva. Milijuni su čuli i razumjeli njezin glas. Zato već sada s velikom nadom pjevaju: